Da možete napraviti ovo što vidite, treba će nam jedna japanska pila, jedan kutnik, 1 metar, malo 3D panela, jedna olovka, možda bijeli marker, mali komad drveta i Bizon Polymax High Tech Express. I treba će nam jedan pištolj za silikon. U ovom kratkom videu pokazat ću vam kako da pričestite 3D panele na zid ili obrnuto na ormar kao što smo mi radili i da ujedno stavite ogledalo. Moje ime je Dejan Šimić, ovo je Ključ 13, jedina emisija na svijetu koja vam odgovara na vječno pitanje što je to ono za ono. Krenut ćemo odmah od 3D panela. 3D paneli dolaze u više različitih oblika, normalno dezena i tako dalje. Međutim, mi smo odabrali ovaj koji se ponaša kao laminat, znači dolazi u 2,65 m vam je dužine, a ujedno vam je, ako se ja ne varam, 12,2 mm. Napisat ćemo točne dimenzije na ekran da vidite. Ono što je bitno znati da možete kupiti u dva oblika, ne pričamo o dezenima, bojama i šarama, nego pričamo o tome da može biti ovako kao što sam rekao laminat ili obrnuto da ga dobijete u velikim tablama gdje je praktički na nekakvom lesonitu koji je presvučen tkaninom stavljene iste te letvice, znači gore, ali sada ako pokrivate veću površinu vam je lakše jer ćete staviti manje komada, a isti je princip kao i za ove. Naravno, kada izmjerimo i budemo znali koliko trebamo imati dugačke komade, potrebno ih je odrezati. Ono što ću vam savjetovati da koristite japansku pilu, jer ovo konkretno je plastika, znači ovo nije drvo i puno će vam biti lakše rezati i imat ćete bolju kontrolu sa japanskim pilama nego da idete na strojeve kao što je recimo preklopna potezna pila ili vaš cirkular ili ubodna pila. Zašto? Vrlo jednostavno zato što će se plastika lijepiti što za pilu, što okolo gdje god padne, dok ovdje će samo ostati piljevina i možete vidjeti u videu da nije toliki problem i nije toliko sporo rezanje. Prije sljedećeg koraka ja bih vam savjetovao, pogotovo ako su i verali, da očistite površinu, možda ima nekakve masnoće da ni ne znate, očistite prije nego što krenete u proces lijepljenja, definitivno će biti velika pomoć. Ako smo mi imali bočnu stranu ormara koja nije 60, znači nije onih pravilnih 60, nego ovo 58 cm, u našoj situaciji ovo je bilo idealno. Znači kada ih spojite i zbrojite do kraja dobit ćete 58 cm. Znači kad stavite 5 komada jedan pored drugog dobijete točno 58 cm što je nama bilo savršeno. Ako ste u situaciji da morate staviti malo čudnije dimenzije, možete uvijek kupiti takozvane završne lajsne. Drugim riječima, ako recimo stavljate 60 cm, falit će vam tih 2 cm da pokrijete, možete kupiti završnu lajsnu i samo nju postaviti. Ljepljenje 3D panela mi smo odabrali Bizon Polymax High Tech Express iz dva razloga. Prvi razlog je taj što izuzetno brzo, znači hvata, neće vam curiti dok postavljate, drugim riječima dok krenete staviti onaj drugi, ovo se već pomaknulo, znači to se neće desiti, znači u 10 minuta možete još uvijek ga malo pomiriti ako potrebno, ali 4 sata dobiva potpunu čvrstoću. Druga stvar zašto smo odabrali ovaj proizvod je to što može lijepiti ogledalo. Ako nikada niste radili sa ogledalom i staklom i pokušali lijepiti sa nekakvim jačim ljepilima, niste naletili na ovaj problem. Problem je sljedeće prirode, da imate ljepila koja su aktivna, drugim riječima, kada i završe sa svojim ljepljenjem, ona još uvijek se šire ili skupljaju i na taj način se desi da staklo pukne ili ogledalo pukne. Mi smo željeli to izbjeći jer definitivno ćemo objesiti staklo na jedan standardni način, ja bih ovako rekao za svi u radionicama znaju za to, a to je kada održite dasku pod 45 i sljedeća daska na kojoj ćemo učvrstiti ogledalo sama će praktički držati to ogledalo. Da bi dobili ovaj spoj, naravno možete odrezati i japanskom pilom, nije to ništa problematično, ja sam to više puta sam sebi radio. Međutim, u našoj situaciji da bi dobili specifičnu debljinu samog panela, mi smo išli to strojno odrezati i napravili smo to na cirkularu. Nemojte zaboraviti kad budete lijepili ovaj zub sistem da na ogledalu mora biti prema dolje zub, dok na samom zidu ide prema gore, znači da se oni uhvate jedan prema drugome. Ovaj sistem je izuzetno dobar zato što kada postavite na taj način, on doslovno forsira to ogledalo da se priljubi u taj 3D panel. Znači ogledalo ne može bježati prema naprijed, ne može se ništa desiti jer ga ta kosina od 45 konstantno tjera da se priljubi uz materijal. Ali drugi razlog koji je meni bio vrlo bitan je taj šta ako neko razbije ogledalo. Naravno uvijek možete uzeti i napraviti krug po ogledalu, zalijepiti na 3D panel, kada se razbije imat ćete velikih problema za skinuti. Ne samo što ćete pomesti dole, nego sada će ostati ti komadi ogledala zalijepljeni pa ćete ih strugati, pa ćete ne znam šta raditi i ogrebat ćete taj cijeli 3D panel da to skine. I može se desiti da morate kupiti malo veće ogledalo na kraju. Međutim, u ovoj situaciji trebam komad daske, zalijepite i vozi dalje. Samo ljepilo dolazi u dva oblika, možete ga dobiti u kartušama ili ga možete dobiti kao tubu. Normalno tuba je za nekoga koji ima manje zahtjevne projekte, a s druge strane treba ovakvu čvrstoću i želi biti siguran da je nešto 100% učvršćeno kako treba. Prije nego što se odjevimo želim pokazati, mi smo radili test, znači mi smo ovo zalijepili i pokušavali smo na 100 načina ovo odlijepiti sa ovog komada, znači ne ide. Međutim, ono što je najveći bio strah kada budemo objesili to ogledalo da to ne bude preslabo da ne padne, pa da imamo 7 godina nesreće. Znači, ovo je danas zalijepljeno i vidjet ćete u koliko sati.
A sad ćemo ga pokušati ukloniti. Nažalost, stol puca. Znači, toliko dobro drži. Najozbiljniji savjet svima koji traže nešto ovakvog tipa gdje žele zalijepiti, biti 100% sigurni da ovo neće popustiti, jer ovo isto ima brtvena svojstva. Dobro pogledajte kad budete gledali na internet. To je bilo sve za ovu vrlo kratku emisiju. Oprostite što sam malo prehlađen i bolestan. Hvala svima što ste gledali do kraja. Doviđenja, vidimo u sljedećoj epizodi.